Hvala što pratite naš kanal. Treća dimenzija. Nastavljamo ovaj drugi naš nastavak vezano za traume i astrologiju. Dosta toga smo već rekli, a sada naredno o čemu trebamo govoriti jeste kako traumu u principu podnose znakovi Lav, djevica, vaga i škorpion. A, opet, dakle, se vraćamo tome da elementi a, unutar, dakle, znakova a, govore mnogo o tome na koji način a, neko od nas nosi a, se sa stresom i sa traumama. A, ukoliko govorimo o a, nekim stvarima, ono što je prilično značajno i prilično bitno jeste da vatreni znakovi najčešće izlaze na kraj jako dobro sa traumom. A, pored toga, nakon njih su, dakle, vazdušni onda su zemljeni i posljednji su vodeni. Vodeni se najteže nose sa takvim stvarima. Krenut ćemo dalje od znaka lava. Kod znaka lave se može vrlo često javljati velika količina žalosti uh, koja se pokušava potisnuti jer lav po svojoj prirodi je naučio biti uvijek veseo, uh, šarmantan i uh, on obično voli stvari koje su pozitivne. Uh, samim time, uh, ako je već nešto doživio što je uh, vrlo teško za njega i što uh, na njega ima vrlo negativan utjecaj, Radi poprilično zdravog ega. Lavi je u stanju da kada mu se dogodi trauma svu odgovornost vrlo često prebaci na sebe. Ukoliko uradi takvo nešto i ako prebaci na sebe svu odgovornost, on onda počinje da pati a, od okrivljavanja i žalosti. A, veoma često lavovi su sportski tipovi koji u biti nisu baš najčešće okrenuti a, prema nekim vrstama poruka, ali a, zavisno dakle od drugih a, pozicija planeta, i drugih pozicija tačaka, lavovi će se nekad možda okrenuti u ovisnost, jer to se dosta rijeđe dešava. Veći problem kod njih je nevjernost partneru, gdje onda počinje podsvijest da radi u drugom jednom smjeru. Ukoliko se dešava nešto radi čega oni ne mogu naći uzrok krivnje, a tako se osjećaju, kao što su različite vrste trauma, potiskuju iste te traume i pokušavaju naći izlaz u ljubavi, a s druge strane onda uh, svoju ispravnost na taj način i testiraju. Kažu sebi, uh, sada imam zašto biti kriv. A naravno, tu je nezgodan i uh, loš potez kada je u pitanju uh, preboljevanje traume. Um, Lav bi uh, u tom slučaju trebao više da se posveti određenim fizičkim aktivnostima i više uh, da radi na svom tijelu uh, ukoliko pati o traume. Mada uh, najbolji način je porazgovarati uh, sa nekim stručnim i uh, biti u okruženju svoje porodice i imati prijatelja sa kim otvoreno može razgovarati o toj traumi. To je na neki način spas za ovaj znak. Uh, I uh, naravno ono što im jako puno može pomoći jeste osobe u kojoj imaju povjerenja i u koje uh, osjete uh, da mogu biti sigurni. Um, samim time to nas dovodi do uh, toga da malo više kažemo o djevici koja još teže dakle, podnosi različite vrste trauma, Djevica je za razliku od lava više okrenuta ka porucima. Kao što sam već napomenula, poruci su značajne za traumu iz razloga što se kroz korištenje različitih antidepresiva, droga, zatim alkohola, čak i cigareta, dolazi do toga da se te traume na neki način potisnu jer te tvari imaju mogućnosti da djeluju na naš centralni nerni sistem opuštajuće i pritom dakle da blokiraju različite vrste dubljih osjećanja koja nas mogu mučiti. Ali to nije ispravan mehanizam. To je jedan dio prebolijevanja traume i to kada se javi, vjerovatno imamo neku vrstu alarma i trebamo razmisliti o određenim stvarima. Djevica vrlo često bježi ka porucima. I uh, upravo to radi iz razloga da bi zadržala uh, svoje uh, umne sposobnosti, jer djevica je poznata kao znak koji se jako puno oslanja na svoju raciju i na svoju procjenu, pogotovo na analitički dio sebe. Samim time, uh, ukoliko se uzimaju dakle, poruci, um, on će uh, kao takva individua djelovati uh, sam na sebe da prestane osjećati bilo što što ga muči. Um, ono isto uh, što se sa djevicama dešava jeste da će uh, prekomjeno raditi posao kako bi stvorili veću otupljenost uh, za osjećanja koja su nanešena od strane traume. Uh, moram svima da kažem da ovakav mehanizam ponašanja pri traumi vrlo često može dovesti do ozbiljnih a, poremećaja zdravlja kao što su hipertenzija a, kao što je dakle poremećaj rada a, žlijezda sa unutrašnjim a, lučenjem u nekim slučajevima čak može dovesti dakle, do infarkta um, infarkt dakle dolazi kombinovano a, kad govorimo o infarktu najčešće je infarkt srca on dolazi kombinovano u ovoj situaciji od a, traume istovremeno, ali i od konstantnog korištenja različitih vrsta tih sredstava kojima bi se uspjelo potisnuti tako nešto. Kao sam zemljeni znak, djevica se u ovoj situaciji trudi da bude što produktivnija i što bolja, tako da joj to oduzima još više energije, oduzima joj još više koncentracije na stvarni problem koji joj je bio načinjen. Nakon djevice nam je vaga, vaga će vrlo slično lavu a, povući se u različitu vrstu a, žalosti a, za razliku od lava koji u biti radi to jer a, smatra da je sve njegova odgovornost a, vaga bježi u biti u žalost iz razloga što a, je to znak koji je pun mira i ljubavi i onda dolazi dakle do onog svog tijela gdje mora odlučiti da li žalost ili beskrajan bijes stoga bolje je da osjeća žalost jer bi je s njim imalo lijep i s njim bi ugrozila ljude koje voli, a obično vagama su ljude, ljudi koje vole uh, jako bitna i značajna uh, stvar u životu na koju se uvijek mogu osloniti. Um, nakon toga zbog žalosti kod vage će se javiti i pad samopouzdanja i više neće biti u stanju uh, da budu toliko atraktivne, samim tim tu se mogu javiti i strahovi i različite vrste napada, panike. Um, Isto tako, kako bi se zaštitile, jer su vrlo senzibilne vagi će često ignorisati traumu i ponašati kao da se u biti nije ni desila. Tu isto tako kao kod patrna ponašanja djevice, kod vage isto može izazvati različite vrste oštećenja unutrašnjih organa, čak i neke druge vrste promjena koje su nažalost veoma štetne i možda još i opasnije. Ono što još također vaga može uraditi uslijed kompletnih strahova koje ima, uh, od kojih je neki da će ostati uh, bez svog šarma, bez ljudi u svojoj okolini, počet će se javljati i tjeskoba, a na tjeskobu uh, se dakle dovezuju uh, misli o uh, različitim stvarima koje je preuveličava i samim tim može još veću štetu da nanese samo iz sebi. Um, to što se tiče inače vazdušnih znakova, vazdušni znakovi imaju mnogo snažniju uh, intelektualnu stranu od one emotivne i iz tog razloga što je intelekt snažan, oni se znaju dobro odhrvati sa ovakvim vrstama trauma, ali veoma često ostanu posljedice na fizičko zdravlje. Naredni znak je znak škorpiona. Škorpion jako teško podnosi traume, iako možda bi svima koji slušaju to djelovalo kao suprotno iz razloga što znamo da škorpion spada u znakove koji su kontrolsani od strane planeta sa teškim kosmičkim energijama, ali u ovom slučaju to uopšte nije tako. Škorpion čim doživi traumu, on odmah biva povezan sa kosmičkim energijama koje zaista imaju veoma oštar i veoma težak utjecaj na njega kao znak. Prvo što će uraditi jeste nedostupnost, zato što škorpioni su svjesni svojih unutrašnjih nagona koji su mnogo snažni i žele vrlo često u toj situaciji poštediti sve ljude u svojoj okolini samim tim može se javiti nešto što možemo nazvati emocionalnom manipulacijom upravo iz tog razloga što škorpioni nisu svjesni da to čine i rado bi voljeli da imaju ljude koji su značajni u svojoj okolini, ali veoma često su u stanju da ih također povuku za sobom u jednu tamnu situaciju u kojoj se nalaze. Stoga nekada možemo doživjeti od škorpiona da nas izbjegava, ali nekako znamo da bi on volio da smo mi tu u njih u ovoj blizini. Najbolji način je da ukoliko ovo osjetite, um, zaista se povučete, ali na neki način upozorite osobe bliske um, ovom škorpionu um, da obrate veću pažnju na njega. Škorpion sam po sebi u ovakvoj situaciji ima jako snažne promjene raspoloženja. Stoga se dešava da će u jednom momentu osjećati strahovito snažan bijes, a u drugom momentu veoma snažnu tugu. I na taj način, dakle, tuga može dovesti do mnogo loših momenata gdje su moguće i suicidalne sklonosti, a pored suicidalne sklonosti moguće su, dakle i samo ozljede na svu tu ideju vrlo često škorpionov neki vid okidača će biti nevjernost jer on zaista djeluje kroz svoje seksualne energije. Tako da mogućnost da zaboravi traumu često će se svoditi na to da ima što više seksualnosti sa osobama u svojoj okolini tako da će to biti neke lijepe stvari koje će mu pomoći da zaboravi ono što mu se dešavalo ali je problem što to ne zaboravlja već se to potiskuje i naravno stvara štetu organizmu. Um, pored uh, toga, um, kod uh, škorpiona vrlo je moguće uh, da se počne javljati i uh, potreba da se bavi nekim uh, vrlo čudnim radnjama. Um, I naravno, osvetoljubivost kao osobi uh, koja je odgovorna za njegovu traumu. Um, tako da škorpion poprilično teško podnosi ovako jedno stanje toliko, dakle, ova četiri znaka kako oni podnose traumatsko stanje, a e, naredni put, dakle, opet gledamo za naredna četiri znaka, a to će biti strijelac, e, to će biti jarac, vodolija i ribe. Naravno, ovom prilikom pozivam sve vas da mi se slobodno javite. Ukoliko imate potrebu da razgovarate o ovakvim situacijama i o tome kako kod ko vas podnosi traume, možete se slobodno i otvoriti, pričat ćemo o tome. Naravno, sve je povjerljivo. Treća dimenzija. Hvala što pratite naš kanal. Moje ime je Ana Dominik Rodić, ja sam naučnik i terapeut u oblasti prirodne i alternativne medicine. Zahvaljujem vam se na povjerenju i želim ugodan vikend.